poklono društvo otočac iz otočca. Znači domaćini su prvi ove godine na 21. smotri folklora. Predstavit će se programom Pitanjume iz kojeg sam sela. Napijevi a kapela, šetamo kolo, napijevi uz glazbenu pratnju Dangubice. Voditeljica je moja malenkost Vera Dasović, a glazbena pratnja i glazbeni voditelj je gospodin Antonio Vladišić koji svira Dangubicu zajedno sa Njelenom Povićem. Izvolite.
Ljubav.